slučajeva, sinoć je zadnja brojka bila 5. Čekamo nove nalaze. Nemamo još potvrđenih novih slučajeva, ali imamo neke sumnje. Sumnje više od 10, sad je to još... Ne, manje. Manje od 10? Da, evo, imamo sumnje. Gledaj, čekamo uzorke na dva za dva gospodara. Tako, u ovom trenutku nastavit ćemo naravno i tako. Kako vam se čini trenutna situacija? Neka ideja je bila jučer da se lokalizira na području tih nekoliko općina? Mi ćemo danas dati novu naredbu i rješenje koje će biti objavljeno tijekom poslijepodneva na stranicama Ministarstva poljoprivrede, a naredba će biti sukladno propisima objavljena u Narodnim novinama. Dakle, ona naredba koju smo dali 10. lipnja, koja je predložena tada, se mijenja novom naredbom. Ići ćemo u nešto restriktivni oblik zaštite nego što ste spomenuli. Dakle, uobičajeno kad se potvrdi slučaj, zona ograničenja ide ukupno otprilike 10 km, znači 3 km ona najstrožija zona, zatim još dodatno zona nadziranja, ali mi ćemo danas to mogu najaviti, uvesti i dodatnu zonu nadziranja između 10 u radijusu od 10 do 20 km. Naravno, naredno podrazumijeva u ovakvim slučajima da se potpuno zabrani promet, klanje na vlastitim gospodarstvima, bilo koji promet i proizvodima svinjskog porijekla na području koje je pod rješenjem, isto tako ovo i druge. Znači to koji su radili su 20 km, neće moći klati ni za vlastite potrebe za jučer. Ne, to dobro, koliko vam se čini ozbiljna situacija da se proširi dalje tih 20 km? Ja ne bih sada predviđala, u svakom slučaju, s obzirom na brzo širenje afričke svinjske kuge, ona je u tom poznata, nažalost, brzo se širi, prenosi se miješanje domaćih životinja i divljim svinjama, tome treba postupiti maksimalno ozbiljno i odgovorno. Ponovit ću, ona nije opasna za ljude, međutim, njezini negativni gospodarski efekti mogu biti. Imate li informacije da je možda državni inspektorat krenuo s kaznama, jer jučer je državni tajnik rekao da su krivi ti proizvođači koji su bili neodgovorni puštali svinje van? Evo, pričekat ćemo izvješća državnog inspektorata ili veterinarske inspekcije koja je na terenu. Ja ću podsjetiti da je Ministarstvo poljoprivrede posljednjih nekoliko godina upravo u okviru plana za sprječavanje unosa i suzbijanje ukoliko dođe do toga imao niz mjera da je sufinanciralo postavljanje dvostrukih ograda, provelo u suradnji s drugim dionicima broj edukacije, uzorkovalo u suradnji naravno sa drugim dionicima iz veterinarskog sustava preko 30.000 domaćih svinja, 17.000 divljih svinja. Prošle godine smo uzorkovali i uginuća. Dakle, svi zajedno smo kroz nacionalni veterinarski sustav, ali i kroz rad posjednika i ovlaštenika uložili ogromne napore, puno se traži velika odgovornost posjednika. Mi smo smanjili otprilike broj onih koji su najniže kategorije na sigurnost za 25%. Nedavno smo izdali upravo naredbu u svrhu prevencije koja dalje postrožava promet kod onih koji su u toj najnižoj kategoriji bio sigurnosti. Izdvojili smo dodatna sredstva također za veterinarske preglede i kažemo od otkuse doista svaka sumnja treba odmah prijavljivati. Sad ćemo svi zajedno evo pretrpiti takve restrikcije, bolje je imati potpunu restrikciju u kraćem vremenu kao i